Rabija Efendić prije 18 godina vratila se na Divić. Prvi dani povratka, kaže, bili su veoma teški. Porodičnu kuću uspjela je obnoviti uz pomoć donacija i vlastitih sredstava. Tih dana pala je jaka kiša. Vratila sam se kod svekrve. Moja kuća nije bila urađena. S tom kišom pala je neka moja nada u nešto lijepo, u lijep Divić, ali ipak sam ustrajala u tom, uradila sam svoju kuću, sada tu živim, lijepo mi je, nigdje ljepši. Behare Efendić kaže da je 17 godina prošlo od prvih dana povratka. Prognaničke dane provela je u Tuzli, ali ovu avliju, kaže, zamijeniti ne može ništa. 10 godina sam bila, nisam nikad dolazila u posjet. Jer nisam htjela, uvijek sam vikala, ako bude da se vrati, vratit ću se posve. Ako ne bude, neću ni u posjetu da idem. I tako i bilo, nisam. I kad sam došla, 17. marta sam došla, 2001. i od tad živim tu. Lijepo mi, u svojoj sam kući, nikome ne bih uzuri, lijepo mi, imam snahu i unuka, gor na sprati, imaju dvoje djece. Najteže je doći do posla, kažu mještani Divića. Oni stari žive od penzije, a mladi rade za dnevnicu. Idris Softić, jedan je od povratnika na Divić, nakon 24 godine radnog staža, ostvario je pravo na 124 marke penzije. Ko ima kakve penzije, oni živi. Ko ne ima, što kaže, on se snalazi. Ali solidarni smo, između se, pa pomažemo jedni druge i ono, ne mere niko nikoga gledati danas da gladuje, da nešto. I što se tiče, inako, nema posla. Ja ne znam, jedno samo radi. I to radi u opštini nešto, a ono niko ne radi. Eto, pa sad vi zamislite kako je živiti i kako je. Prije rata na Diviću je živjelo 1360 porodica Bošnjaka, a danas njih 147. Mnogi prognanici žive u federaciji ili inostranstvu s nadom da se narednih godina vrate u rodni kraj.